Google je, barem što se tiče online svijeta, svuda oko nas. Preko njega pretražujemo, gledamo videe, šaljemo mailove, spremamo fotke i dokumente, prevodi nam nepoznate riječi, pamti rođendane i pazi da se ne izgubimo. A velika većina vas upravo gleda ovaj video preko Google Android mobitela. Dakle, već sada jako puno ovisimo o Google, a što li nam on tek donosi u budućnosti? Vjerojatno i ptice na grani već znaju da Google radi na izradi auta koji vozi sam. Biće to auto koji nema upravljača ili papučice za gas, već samo tipku kreni i stani. Auto će navodno biti spreman 2020. godine. Google Glass su one futurističke naočale koje bi vam donosile razne zanimljivosti ravno ispred oka. No, projekt je doživio neuspjeh i Google ih je pospremio natrag u labos jer navodno još ipak nisu gotove, a za sada se još ni ne zna datum njihova povratka. Projekt Loon je Googleov pokušaj da dovede internet u zemlje gdje internet veza još uvijek nije moguća. Uz pomoć solarnih balona će pokušati stvoriti nove internet ovisnike. A kada smo već u zraku, projektom Wing, Google u Australiji već raznosi pakete pomoću dronova. Projekt bi trebao zaživjeti već sljedeće godine. Projekt Tango je sljedeći level Googleove karte u kojima želi mapirati unutrašnjost zgrada kako bi vi bez problema mogli pronaći omiljeni dućan u shopping centru. A sa projektom Sunroof, Google će vam pokazati koja strana krova je najbolja za solarne ploče. Neki od projekta su već i zaživjeli, poput Google Classrooma gdje vas profesor doda u grupu i tamo vam pošalje zadaću. U grupi možete razgovarati sa prijateljima iz razreda, međusobno si pomagati, a kada je zadaća gotova, samo je pošaljete natrag profesoru. Project Fi je Googleova SIM kartica, no s jednom razlikom. Nudi vam samo internet promet, ali od bilo koje mreže. To jest, kada se krećete, spajate se na mrežu sa jačim internet signalom. Google Blocks će vaše klince naučiti kodiranju na zabavan i jednostavan način. Projekt Ara bi trebao zaživjeti već sljedeće godine. Više nećete mijenjati mobitel svake 2 godine, već ćete kupovati samo komponente. Na primjer, bolju kameru, zvučnik ili još jednu bateriju. Zanima ih i medicina. Već su počeli skupljati DNA kodove i stavljati ih u svoju bazu, a pristup imaju doktori s namjerom otkrivanja lijekova za razne bolesti. Rade i na pametnim lećama koje će mjeriti šećer u krvi preko suza iz oka, što bi značilo kraj pikanja za dijabetičare. A njihova tvrtka Calico kaže da će za 30 godina imati lijek za smrt. Ekipu iz Googlea zanima i robotika, pametna odjeća, umjetna inteligencija, a vjerojatno još mnogo drugih stvari za koje još ne znamo. Dakle, Google sprema svakakve inovacije u narednim godinama. Neke djeluju zabavno, neke nemoguće. No kakve god da inovacije Google izbaci na tržište, čini se da će one još i više biti dio naših života. Recite nam koja vam je inovacija najbolja i kao uvijek lajkajte, šerajte i ako još niste, pretplatite se na naš kanal. Hvala.